Najveći problem je struja. Imate li vodu? Vodu imamo, jezde gadno bez struje. Ono, kad uniđeš na večer, volio bi onu struju, jer ona djeca volila bi, bome, kao i mi svi voli bi. I po crnom je sviće, pošto ti vidio, jedno, sviće se crno. I... Aj, volim tu struju. I... Pa evo, kao što ste rekli, hvala Bogu, danas nije nakon katastrofalno kao što je bilo prije godine dana. Međutim, ima evo problem, što, koji me razočarao, prvo sam se obradovao kad sam vidio da je to sve sređeno unutra, međutim razočarao sam kad sam vidio da ta djeca nema još uvijek struju. U današnje vrijeme, evo curica, 7-8 godina, ne znam šta je crtan i to je još uvijek bolno. Razočaran sam kao čovjek, pogotovo kad sam saznao da su to neki birokratski problemi vezani za taj priključak. Navodno radi se o nekoj potvrdi koju treba ispoštovati. Pa ja apelujem na sve one koji mogu pomoći da odrade svoj dio posla, da ova djeca ipak dobiju tu struju. U kući se svijetli pomoću lampuše, sviće, začadi, to je inače sređene sprat, kompletan, kupatlo, spavača, kunja. Uglavnom, djeca imaju neke uslove, samo eto još da je tu struju riješiti, nadam se uskoro da će se i to prevazići. Aha, igrat. A kako mrak, nemate struje, ha? Nimi po danu. A po danu, po noći onda morate rano spavati, ha? Nemaš televizora. A reći mi ideš u školu. Koji si razred? Sad će drugi. A gdje ovo su prvi? Učiš li što? Pa kako moraš učiti? Po noći ne moraš učiti, nema mrak, jel? Po danu. Samo po danu. I sad znam pisana. Mm-hmm.